Filmska priča u Ilici 118 pretvorena je u stvarnost. Jedna od autorica projekta Ilica Kvart, Ivana Nikolić-Popović, oživjela je zapušteni svijet igračaka. Ovo je jedan projektić koji je zanimljiv za klince. Dakle, da klinci imaju gdje doći, da imaju se gdje družiti, da imaju gdje čuti neku priču, biti na nekoj radionici. Jer jednostavno to u gradovima manje više fali. Dakle, u samom, pogotovo u Zagrebu, u tom samom centru gdje vi imate nešto gdje klinci mogu doći. Zahvaljujući tvornici Biserka, koja je jedina imala Disney licencu na ovim područjima, brojne su se generacije mogle igrati s igračkama poput Mickey Mousea ili pak Paje Patka. Poznata tvornica više ne postoji, a igračke su dio čarobne bajke u Malom muzeju čuda. Bila je ono ogromna jedan sustav i nekako smo htjeli dati, ajmo reći, neki omaž ili nekako prisjećanje gdje smo kroz dogovor sa vlasnikom same kolekcije napravili, evo, izložbu onoga što je isto Ilica doprinjela i na koje, šta se rodilo u Ilici, evo. Mala radionica čuda dio je muzeja koja okuplja djecu s različitim interesima i aktivnostima. Potiče novi doživljaj djetinjstva u nama, a kod mlađih razvija i kreativne vještine. Imamo radionicu na temu paške čipke, gdje ćemo, evo, sa ovim geometrijskim oblicima, peterokutima i krugovima, zapravo sami, djeca će sama kreirati i čipkariti. Gledanje crtića na televiziji i igranje igrica na mobitelima zamjenjuju zabavne radionice. Svijet je to u kojem vlada igra jednako kao i učenje. Ima razlike u svijetu, instant svijeta, igračaka, raditi nešto ovako na temu kulturne baštine bilo je vrlo izazovno, a s druge strane ove igračke su zanimljive njima, jer ih nikada nigdje nisu mogli niti vidjeti ovoga. I ovo je onak, potiče baš i finu motoriku i razumijevanje. Prema nedavnom istraživanju znanstvenika Ranka Rajovića, mozak se najmanje razvija kroz suženu motoriku igrica. Za razliku od današnjih crtića i igrica, ovakve igračke ipak možemo doživjeti dodirom. Te igračke su imale jako, jako ono, dobru funkciju, jer klinci se bave ozbiljnim poslom kad se igraju. To nije sezancija, jel? Mi mislimo da se oni igraju. Oni u stvari promišljaju, razvijaju nekakve svoje svjetove i putuju nekakvim prostranstvima koje mi ne možemo ni zamisliti. Jel? Odnosno možemo, sjećamo se još kad smo bili mali. Jel? Spojiti znanja i igru nije lako, ali za svako dijete na radionici se nađe ponešto. Tako da je iznimno važno imati neke ovakve prijatelje s kojima možete pričati o svemu i koji vas mogu uvesti u sve vaše želje i mašte. Mali muzej čuda jedan je od niza projekata Ilice Kvarta, a zahvaljujući angažmanu Ivane i ostalih autora, ponovno je oživljeno nekad zaboravljeno djetinjstvo.